Koji su simptomi loma stresa? Najčešći rani znak prijeloma stresa na prstima je blaga boli i slabost u zahvaćenom privjesku. Također može biti bolno pritisnuti na mjesto stvarnog prijeloma, iako ne postoji bol koja zrači. Možda ne postoji vidljiv znak prijeloma, iako je moguće pojaviti neke modrice ili otekline. Može biti teško otkriti prijelom stresa na prstima, jer su njegovi simptomi slični onima drugih sojeva i uganuća u tom dijelu tijela. Ako se ne liječi, bol će se povećavati i ustrajati, a može čak i postati ozbiljna. Koliko brzo će bol preloma stresa na nogama eskalirati ovisi o ozbiljnosti ozljede i koliko se pacijent kreće. Sedeći pojedinac može potrajati neko vrijeme da shvati da je bol fraktura. U tim slučajevima, najočeti simptom je da će bol proći, možda se smanjiti s odmorom, ali nikada neće potpuno nestati. Oni koji su fizički aktivni obično uočavaju brže i oštrije povećanje boli i češće prepoznaju to kao simptom koji zahtjeva liječničku pomoć. Simptomi frakture nožnog prsta mogu biti teško izolirati jer su slični nekim drugim problemima. U početku Fraktura se može osjećati kao izvučeni mišić, napor ili uganuće. Primarna razlika između ovih stanja i prijeloma je u tome što oni na kraju neće one sposobiti pojedinca na način na koji će se razdvojiti kosa u kosti. Napredni lom na nozi će na kraju postati previše bolan da bi uopće prenio težinu. Simptomi prijeloma stresa na prstima nogu mogu biti teško otkriti i, zbog prirode ozljede, oni možda neće moći biti potvrđeni rentgenskim snimanjem. Ponekad je podijela toliko mala da se neće pojaviti dok proces iscijeljenja ne bude u tijeku. U tim slučajevima, magnetska rezonancija ili kad skeniranje mogu potvrditi jesu li simptomi nastali zbog prijeloma. Postoji nekoliko zabluda o frakturama stresa na prstima koje mogu dovesti do nestanka, znakova. Jedan od najčešćih je uvjerenje da pojedinac s frakturom ne može pomaknuti zahvaćeni nožni prst iako živci i mišići u tom području zapravo još uvijek mogu dopustiti pokret. Također je moguće hodati na prijelomu, barem u ranim fazama ozljede. Još jedna uobičajena zabluda je da moraju biti vidljivi vanjski dokazi o lomu, kao što su modrice ili otekline na tom području. Iako je neka vidljiva oznaka moguća, ona se ne pojavljuje uvijek.